Središnja tema ove godine je mobilnost posvuda. Mi danas ne slavimo sami 10 godina znači naš rođendan, nego isto tako i Hotel Antunović. Nadamo se da ćemo i naredni 10 godina isto biti zajedno, možda i više. Okrugli stol s kojim otvaramo konferenciju 10 godina tehnologije 2006, 16, 26. I sasvim dobra prilika zapravo da pročešljamo tih 10 godina u smislu tehnologije i tehnološkog napretka. Nešto se promijenilo. Nešto se svugdje promijenilo, pa i u našim školama, no konceptualno se nije promijenilo puno. Nezamislivo. Naravno, internet je bio prisutan samo na... Kad smo kretali prije 10 godina, pitanje nekakve virtualizacije je bilo nešto što, o tome se razgovaralo vrlo malo, nismo imali kolegije. Danas je gotovo nemoguće da taj dio ne pokrijete. Prije 10 godina kad smo govorili o mobility, to je bilo kao, to je pretehnološki, to je, evo, u razgovorima sa predsjednicima uprava, ljudima koji donose odluke, to je bila tema koja je bila potpuno svima nepoznata. Zahvaljujući mobitelima koji svi koriste, sad je to daleko lakše objašnjavati što znači mobilnost i mobility. Rekao sam da su mobilne aplikacije nebitne, da postoje servisi i kojih će biti sve više i više. Ako razmislite u zadnjih godinu dana, koja bitna aplikacija mobilna je došla na tržište. Imamo mnogo servisa kojima se služimo. Prediktivna analiza je tu, big data je tu, znači velike tvrtke poput Microsofta, poput Googlea, poput Applea ulažu u stvaranje asistenata koji će nam pomoći da koristimo mobilne uređaje na putu. Bila je jedna predodžba o tome da intelektualno vlasništvo služi stranom gospodarstvu, da nama nema, nekakvu prednost ne donosi i nije čudo da smo tako sporo rasli u Hrvatskoj kada jednu od osnovnih poluga modernog gospodarstva nismo koristili skoro uopće, ne? Za Mobility Day, upravo kako bi predstavili nove tehnologije. Još malo borba i za drugo i treće mjesto. Velika, idemo. I još malo i cilj. Drugo mjesto. Treće. Hvala svima lijepo na još jednoj posjeti, na još jednom druženju na ovoj 10. Mobility Day konferenciji.